Sergej je prvorođeni sin Stane Bogdanović iz Ljubinja i Ratomira Ćuka iz Krajpolja. Rodio se u Ljubinju, u Osvit, 3. avgusta 1967. godine i čitav svoj vijek proveo u rodnom mjestu, u stanu u ulici Novice Domazeta broj 4, sada Svetosavska. Na mjestu od kamenja i zvijezda, u pod crne noći, doći će svjetlost neka. A koja je to svjetlost? Svjetlost ona što krije da neko pije gutljaj bijelog i toplog vina. Samo to svjetlost Božija može da kaže. Neka se množe ludaci što traže na mjestu od kamenja i zvijezda, u pod crne noći, svjetlo koje će doći.